To je ovo o čemu govorim. To je ono o čemu se govori na razini Europske unije. Jučer sam imao prilike slušati gospodina Gentilonija, koji je povjerenik za gospodarstvo. Govorili su o tome i gospodin Dobrovski prije par dana. Europska unija razmatra poseban paket koji bi se odnosio prema onim tvrtkama koje su dodatno izložene prema Ukrajini i Rusiji, ali to nije dovoljno. Mora se govoriti i o svim drugim kompanijama kako bi se osigurala zaposlenost, kako bi se osigurala radna mjesta, ali istovremeno kako bi se osiguralo da plaće radnika ne gube na vrijednosti. I to je nešto o čemu se razgovara na razini čitave Europske unije, a ja očekujem od vlade, prije svega tu očekujem od ministra Marića, da u trenutku kada se odluke donesu, Hrvatska bude spremna za njihovu implementaciju. Pogledajte samo primjer ovog natječaja u Petrinji, što smo ovih dana imali prilike pratiti kako je natječaj poništen. Dakle, novac postoji, ali zbog nerada odgovornih u ministarstvu, novac ne može doći do onih kojima je namijenjen. To se ne smije dogoditi. Europska unija će vjerojatno donijeti mjere pomoći gospodarstvenicima, pogotovo onima izloženima ratu. Ali ako hrvatska birokracija to ne bude u stanju provesti i osigurati da novac dođe do onih kojima je namijenjen, a to je u nadležnosti Hrvatske, onda smo opet tamo gdje smo sa Fondom za solidarnost, gdje smo sa pomoći poduzetnicima u Petrinji i tako dalje. Odluka Europske unije će biti da se novac osigura, a na hrvatskoj vladi će biti da osigura da taj novac koji dobijamo iz Europe može doći do onih kojima je potreban.